Dan ljudi, dobrodošli na ovaj video, danas ću pokazati tutorial za planč. Planč je napredni statički element u kojemu se najviše koriste ramena, tetive i kor i donja leđa. Trebamo se dobro zagrijati. Najbitnije je zagrijati zglobove, tetive, ramena i noge kako ne bi došlo do ozljeda. Dakle, prva progresija za početak je tuck planč. Kod njega je bitno da su ruke ravno i da izbacite ramena i da imate zategnuto tijelo. Druga progresija je advanced tuck planč. Kod njega je bitno da su noge pod 90 stupnja. Sljedeća progresija je straddle planč, malo teži od prethodna dva. Kod njega je bitno da vam cijelo tijelo bude zategnuto. I zadnja stvar je full planč, najteži. Radi se isto kao i straddle, samo što su noge skupljene. I za kraj ću pokazati tri vježbe kako biste brže napredovali u planču. Prva vježba je planč lean. Radite se tako da su vam ruke ravno, izbacite ramena i nagnite se naprijed i držite. Druga vježba je planč lean push-ups. Radi se isto kao prva, samo što radimo s klekom. Treća i zadnja vježba je podizanje nogu u planč. Malo teža, ali nadam se. I također sve ove progresije možete raditi sa gumom kako biste se olakšali. I ljudi, to je bilo tog videa, nadam se da sam pomogao. Obavezno se subscribe na kanal, lajkite video i zapratite me na Instagramu. Pozdrav!